Hvaljeni Isus i Marija, pod budnim okom našeg nebeskog Oca, u snazi Spasitelja Isusa i u sili Duha Svetoga. Božji narod razgovara, pa vjerovali ili ne, ali dotičemo se u razgovoru svega. Dragi fra Božo, kad smo već kod fra Nikole Žulja, kazat ću ti pravu istinu, ja sam upoznan sa njim još od novicijata u Visovcu. Nikola je kao mladomisnik došao za župnog vikara u župu Gospe van grada u centar Šibenika, a župnik je bio fra Filip Milanović, Trapo. Inače je fra Nikola živio u samostanu Gospe Luske u Zagrebu i studirao na Institutu družbe Isusove u Zagrebu. I dok je studirao i živio u Zagrebu, gvardijan samostana fra Ivan Maletić još tada je upozoravao nadređene da nije baš 100% siguran u budućnost fra Nikole u pogledu njegovog svećeničkog i redovničkog poziva, jer je već tada naginjao nezdravoj religioznosti. Kad je došlo vrijeme da se redi za đakona, ponovno se je postavilo pitanje o njegovoj prikladnosti, na što je provincijal fra Marko Mrše rekao: ja ću ga pripustiti, pa makar se ja kajao za cijeli život zbog te moje odluke. I tako je fra Nikola zaređen prvo za đakona u Gračacu po rukama biskupa Zdenka Križića, a kasnije 2021. u Splitu ga je nadbiskup Barišić zaredio za svećenika, te iste godine dolazi za župnog vikara u Šibenik. Na prvi pogled ljudi su sa njim bili oduševljeni, lijepo je propovjedao, slavio misu, ispovjeda, ljudi su sve više i više dolazili k njemu i njegovim misama. Odjednom crkva je postala pretjesna, čak i običnim radnim danom, gdje bi na večernjim misama više ljudi bilo vani nego unutra. Ali krenuo je iz jedne zdrave religioznosti u nezdravu. Počeo je izvoditi molitvu egzorcizma u crkvi, gdje bi ljudi počeli vrištati, padati, pa bi oko crkve na kraju ili prije mise prosipao blagoslovenu sol, uvijek bi vikao i derao se, kako je đavao tu, kako nas hoće progutati, tako dalje. Obzirom da je crkva Gospe van grada u samom centru grada i još tome sve je pušta da se preko razglasa čuje vani, to je sve skupa počelo zvučati kaotično, ali ljudi za koje se može reći da su vjerski fanatici i koji su otišli u krajnost kao fra Nikola, oni su došli na svoje. On je za njih bio svetac i takvi su dva puta dolazili dnevno na njegove mise i poticali druge da dođu jer se događa čudo. Biskup Rogić ga je nekoliko puta na lijep način upozorava da prekine sa tim seansama, na što se fra Nikola nije obazirao. Pa bi fra Nikola znao reći: pustiti biskupa, on zna svoje, ja znam svoje. I to je tako trajalo par mjeseci. Stvar je prekipjela nakon jednog klanjanja, kad je počeo izvoditi performanse sa presvetim. Tada je biskup upukao film i zvao provincijala Mršu da s mjesta dođe u Šibenik. Provincijal je drugi dan došao u Šibenik i nakon sastanka s biskupom pokupio fra Nikolu i odvezao ga u Splitu samostan Gospe Ozdravlja, gdje se i danas nalazi. Vrlo rijetko bi sa župnikom ručao ili večerao. Nikad župnik ne bi imao pojma gdje je, niti se je na njega mogao osloniti kad je riječ o drugim pastoralnim obvezama. Tako mu je šibenski biskup do daljnjega oduzeo kanonsku misiju za bilo kakvo pastoralno djelovanje u šibenskoj biskupiji. Sad je u Splitu kao kapelan sestara milosrdnica. Nije istina da mu je oduzet mobitel, da je zatvoren i slično. Žalosno je da je tako mlad i perspektivan svećenik sebe na samom početku uništio svojom tvrdoglavošću. A sve te žene koje i danas žale za fra Nikolom pisale su peticije i proteste da se fra Nikola vrati. One su izgubile ono što su dugo priželjkivale, a i tko zna kad će im se više pružiti prilika da dobiju takvog svećenika, vjerskog fanatika
koji nažalost otišao u krajnost. Evo čuli ste jednu reakciju, a meni je zanimljiva jer je sve potvrdila što smo juče rekli. Dakle, da je punio crkve, da je đavla izgonio, da su đavli vrištali. E sad ne znam šta znači ovo sa presvetim, da je, kako ovdje koju su riječ upotrijebili, ne znam šta je radio, ako je sa presvetim križao i to, pa za to nije normalno. Ali eto, čini mi se ipak da je ona jučer što je se javila bila u pravu, ljubomora. Smetaju im. Šta je on radio drugo nego radi Ivo Pavić, Zlatko Sudac ili bilo koji koji se protiv zla bori. Ne znam, ja ne vidim ništa. Ali evo idemo malo i dalje. Poštovani Frabožo, evo znate da vas pratim. Teško je slušati istinu o nepoznatima, a posebno onima koje poznaš. Imam osjećaj da ti se duša sve više povlači od bolnih saznanja. Poznam fra Nikolu Žulja od njegovih mladih, fratarskih dana, jedan predani i duhom i tijelom svećenik. Znam gdje je i možda sam mogla pitati za njega. Nisam. Izgledalo mi je da provjeravam one koji su, vjerovala sam, iz odgovornog razloga njega odmaknuli. Toliko je drag, pravi Božji pastir i mislim da teško pati, ali prihvaća tu patnju stoički. A slušajući sve što reći nego kleknuti i zavapiti Gospodinu da dođe i očisti crkvu svoju. Ma koliko teško bilo, hvala vam na snazi kojom iznosite ovoliko samota na svjetlo dana. Čuvao i sačuvao Gospodin i vas i sve nas kojim otvorenim srcem dolazimo. Upravo tako, Gospodin došao i Gospodin raščistio svekoliko zlo. Nije samo ovo jedina pozitivna reakcija na fra Nikolu Žulja. I drugi su mi se javljali, pa čak i neki naši iz Hercegovine koji su tu sa mnom i oni su s njim imali kontakte. Sve pozitivno, nijedne negativne. Pa ne znam šta bi mogao biti razlog. Biće očito đavlu smeta i jasno da će đava udarati. Ko što udara na sve pozitivno. Ali mi razgovaramo, a svak opet neka stvara sliku kako misli da je najispravnije, ali uvijek gledati onako kako srce govori, a ne biti pristrani ili ne znam ni ja iz nekih vlastitih pobuda djelovati. Tog se treba uvijek čuvati. Hvala nisi Marija Fraboša Radoš. Naslov sa interneta Kaptolski lupež iz Sisačke šume. Pročitajte. Osvrt na nedavni naslov braća Hren ili bolje rečeno braća Dalton, kauboji, koja su svoje vremeno vedrila i oblačila prilikom izgradnje Bazilike Svetog Kvirina u Sisku, naselje Zeleni Brijeg, a povezani sa lokalnom mafijom oko tadašnje županice u usponu Marine Lovrić-Mercel i lokalnih moćnika okupljenih oko županijskih i gradskih otaca toga doba. Dok je stanoviti Ivan Hren bio zadužen za izgradnju bazilike, a sebi i svojim prijateljima i ljubavnicima priskrbio veliku imovinsku korist, biva nagrađen i postavljen kao glavni ekonom na Kaptolu. Sve je povezano sa sadašnjim biskupom Košićem, koji je isplivao po preporuci Mate Uzinića. Njegovim ljubavnikom Kojundžićevim malim Tomislavom Kraljem, oženjen tajno po saznanjima, postavljen je predsjednikom HDZ Sisak od ekipe sa vrha, koji je bio svojevremeno, ponavljamo, sluga u Caritasu Sisku, otjeran poradi krađe hrane i robe, prijatelj bivšeg ministra Kojundžića. Caritas gdje kradu sve do čega dođu uz blagoslov tamošnje vlasti. Zajedno trguju zemljištima po sisačkim krajevima u dogovoru sa županom Celjakom Ivanom, koji neumorno dovodi bogate kupce iz europskih PNR klubova,
koje posjećuje redovito i dovodi ih na tajne lokacije po Zagrebu s pomoć kaptolskih moćnika braće Hren, gdje se zajedno druže, pederišu se, dovode i prostitutke, harmonikaše, piju birana vina i blaguju vrhunsku hranu. Nadovezujemo se na izjavu župljanke, njenu izjavu da je stanoviti svećenik Ivan Ceković, sin Vere i Mladena Ceković, koji je kukavica iz Domovinskog rata iz sela Žabna, kraj Siska, jako vrijedan, pod navodnicima, koji je zaređen preko veze, položio ispite za svećenika u Bosanskoj biskupiji, u Posušju, u rekordnom roku. E sa Posušje je Hercegovina, ne znam ovo. A što je na Kaptolu odobreno uz naknadu američkih dolara i druženje uz janjetinu, ljubavnik Ivana Hrena, stanoviti Ivan Ceković, izgubljen u vremenu i prostoru, napastovao je ministrante pod okriljem noći pa je otjeran u Petrinju, a gdje čeka daljnje zapovjedi svog ljubavnika Ivana Hrena. Za sve postoji video i pisana dokumentacija koju sam osobno poslala Vatikanu i papinskom nunciju da rastjera tu bandu zločinaca. Dotični Hren Ivan je obični gad kao i njegova braća, što dokazuje i naslov sa interneta, a to je samo vrh sante leda u Sisačkoj biskupiji. Sa svime su upoznati policijski kriminalisti u Zagrebu, ali čekaju odobrenje za djelovanje oko zemljišta. Javno je u Vatikan poslan dopis i za potrebom poznatog egzorcista iz Meksika koji službuje u Vatikanu, odličan stručnjak za temu istjerivanje zlih stvorova Juana Miguela, da izvrši obred istjerivanja demonskih sila i tame koja se nastanula u Sisačkoj biskupiji. A mogao bi naš, kako novom ime, Nikola Žulj obavit. Samo vidite kako ga skloniše, zašto bi ovi strani bili bolji od naši. Bože, pomozi nam nesretnicima da se riješimo ovih zlih opsjednutih ljudi. Vas neka čuva sveti Ante Frabože u misiji pokazivanja istine. Plašim se za život, pa sam spas potražila u Švedskoj u jednom mirnom samostanu. U ime Oca i Sina i Duha Svetog. Amen. Ispravak, svećenik, ljubavnik Ivana Hrena se zove Damir Ceković, sin Vere i Mladena iz sela Žabna kraj Siska. Sve je istina i sve je lako provjeriti. Onda ja velim, Posušje je Hercegovina, ovaj Ceković ne znam da je zaređen s našima. Malo ispitaj tu informaciju. Odgovor Damir Ceković, sve je istina. Petrinja mu je četvrta župa u karijeri, a mladu je imao u Odroj Sisačkoj u Sisku. Preko veze Ivana Hrena, čiji je ljubavnik u kratkom roku u Hercegovini, da uz blagoslov Kaptola, ovo mu je četvrta župa, tjeraju ga gdje god dođe jer je deklarirani peder. Potjeran je župe u Krateckom, gdje je bio upravitelj i napostovao je mlade momke ministrante i radio probleme kao milodare i u drugim župama. Javljamo je i župe u Gušću i u Kratečkom kraj Siska, lik je poremećen. Ovi braća Hreni, to je jedan moj kolega mi, ako se sjećate, ima možda mjesec i dva, njih spominjao, pa zato mi je ovo ipak vjerodostojno malo. Priča Božji narod, a i mi slušajmo šta nam priča, pa Bože pomozi. Dragi Frabože, toliko smo sretni jer, kako i sami kažete, želite biti naš glas. To je snaga u borbi za bolju crkvu. Neka vas Bog poživi dugo na ovom svijetu. No htio bih napomenuti da koliko se šuška među građanima grada Dubrovnika, nakon što ste nedavno, prije tjedan ili dva, spomenuli Don Ivicu Pervana i njegov posao u vezi s crkve Svetog Spasa i tog Poljaka, nova vam je vijest koja je procurila iz same Svete Klare, iz osoba bliske dotičom, da on na jedan kulturan način
da javnost ne može primijetiti, da želi izbaciti neprimjetno naše profesore sa muzičke škole Luke Sorkočević. Volio bih ovim putem obznaniti da taj Poljak, kako se priča po Dubrovniku, želi zaposjesti Dubrovački simfonijski orkestar, a naše ljude na perfidan način ili kupi, to jest podkupiti, ili izbaci, ako ne pristanu biti pod njegovom palicom u dogovoru s gradskim vlastima. Narod se nada da neće naša dubrovačka vlast nasjesti na tu ideju, pa makar imao i zaštitu od crkve, od dubrovačke biskupije na čelu s Ivicom Pervanom, koji je za nas vjernike beskičmenjak. A zašto vam to kažem? Jer on nema srca više za malog čovjeka, za građana Dubrovnika. Jednom zgodom je kazao jednom mom prijatelju koji je povezan sa kancelarijama, ne bih volio ime spominjati jer bi mogao nastradati, jer je on obično mali svećenik, kako to zvuči ako nisi netko kao oni. A on je ipak njemu nadređeni jer je generalni vikar. Kad ga je upitao što se to događa u vezi crkve Svetog Spasa, jer ga narod na župi ispitiva, dotični je odgovorio da ih nije briga i da imaju problema s drugim nacionalnostima i da on u tome ne vidi problem i da on sve što radi, radi po savjesti. Ja sam svog prijatelja svećenika pitao samo upitao, jer kako i sam kaže, nisam jedini, da ni njemu nije drago što se tako priča i da on ne može ništa jer se boji da ne bi on nasadao od njega i biskupa Roka. Biskup Roko Glasnović nije loš čovjek, ali on nema hrabrosti se suprotstaviti struji manipulatora u kleru, to jest bolje kazati kleričke mafije. On sam kao biskup se nalazi u problema jer nema kadra. Nadamo se kao vjernici da će on kao biskup stati na kraj Pervanu, rektoru Svetog Vlaha i upraviteljem crkve Svetog Spasa, kao i generalnom vikaru, jer uništit će se sve. Ha, tako su u Kotoru sve uništili. Nego ovo što vi kažete nije loš. Haj, tako izgleda, ali na kraju se uvijek otkrije da se ništa bez njih ne događa i njihova blagoslova. Ako im nije stalo do naroda, onda bolje neka zatvore vrata, jer narod sve zna tko je Pervan. Dubrovnik je zlatna koka za građevinarstvo i crkvenu mafiju. E, prečasnik Puljić Želimir, jel ne? On je dosta tog iskoristio, pa ne znam imaju lovi još šta iskoristiti nakon njega. Za kraj, don Pervane, odgovorite dubrovačkom narodu na pitanje kome služite, Bogu ili bogatstvu. Ko stoji iza svega toga? Da li vas je strah ispovjedati vjerovanje na svetoj misi? I njima bi svima trebalo poslat našega, uvijek zaboravim, fra Nikolu Žulja, da vidimo kako bi tek oni uništali kad im on pred lice stavi spasitelja. Smetao bi im opet spasitelja, a možda i Nikola, koji nastoji svom spasitelju služiti. Tako ja ovo zaokružujem nekako. Ali kako rekoh, mi razgovaramo, slušamo, pričamo, nadopunjujemo se i onda svak stvara sliku kako je najbolje. A vas neka blagoslovi, čuva sve mogući Bog, uvijek moram ponavljati. Ova je liva, ovo je desna, a kako snimam profil ovo, onda mi zamijenu ruke. Ali ja ne mogu vas livom prikrižiti, nego desno vas blagosloviti, da vama izgleda liva. Neka vas blagoslovi i čuva sve mogući Bog, Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. Slava našem svesilnom Bogu vjekove. Slava mu.